Dobro, ajmo pogledati ovaj primjer koji se meni činio zanimljiv. Na sličan način se modeliraju mnogi fizikalni procesi. Zašto vi to niste vidjeli? Pa zato što do sad niste baš baratali možda toliko sa derivacijama i s integralima. Ali u principu svi fizikalni zakoni su dani preko derivacija kao neke obične diferencijalne jednadžbe. Počevši od zakona gravitacije pa nadalje. I one se često ovako izvode kao što ćemo mi izvesti ovaj tu jednostavni model za potonuća broda. On je više ili manje realan koliko smo mi fizikalno bolje ili lošije modelirali ono što se doista događa ovdje u ovoj situaciji. Ali kako god, možda ako malo čak izmijenimo ove jednadžbe, doćemo na kraju do sličnog zaključka, možda nam neće biti baš, kvalitativno će biti sličan zaključak, ali kvantitativno možda ćemo dobiti malo drugačije vrijednosti. Evo pogledaj što sam ovdje zamislio. Recimo da imamo brod i da se dogodio ovdje proboj, recimo, oplate negdje na dubini ispod vodene linije, trenutne H. I recimo da je tu da je ta rupa površine A i mene zanima koliko vode unutra prodire ili kako mi brzo brod tone. Pa brzina prodora vode ovisi o toj širini rupe i o pritisku. Pritisku vode na tu rupu. Molim? Da, na kojoj dubini. Dakle, imat ćemo, ovo tu nam je tlak, rho g h je tlak, ovo tu je tlak na toj dubini h, a ovo tu je površina rupe, a b je količina vode, brzina ulaska vode. Dakle, s ovim b nam je dano koliko vode nam ulazi. Volumen vode koji ulazi u nekom vremenskom razdoblju t će biti ova brzina ulaska puta puta t, duljina tog intervala u kojem nam voda ulazi. Dobro, pa onda možemo jasno zašto nam je potrebno ovaj volumen. Jer taj volumen vode nam zapravo povećava gaz. On u principu na neki način povećava onda deplasman, zato što imamo unutra manje zraka, više vode, poveća nam težinu unutra i na taj način nam se povećava i ova visina od vodene linije, odnosno dubina ove rupe obzirom na vodenu liniju. Što više vode uđe unutra, to će nam više i brod potonuti. Ja. Dakle, ja ću reći ovako, h, ova dubina na kojoj se rupa nalazi, mi se povećava, odnosno proporcionalna je volumenu vode koji je ušao unutra. Ovdje sam uzeo određenu simplifikaciju, računam da su mi ovdje stjenke ravne, dakle da mi se brod ne širi prema gore, nego nekako da imam okomite stjenke. Što je najčešće slučaj ako imate tanker ili nešto. Dobro. Dakle, u principu ovaj h mi onda proporcionalan tom volumenu vode koji je ušao unutra, odnosno proporcionalan je sa b puta t. A ovaj b, prodor vode, je također ovisan o vremenu. Jer što više potonemo, to smo na većoj dubini, h ovisi o vremenu. Dakle, koliko je brod potonuo, ovisi o vremenu. I što smo dublje, to nam više vode prodire unutra. Dakle, u principu imamo ovdje ovisnost o vremenu, ova brzina ulaska, imamo ovdje još t, zato što je b puta t, volumen vode koji ulazi. Dobro, pa onda možemo postaviti ovako jednu ovisnost derivacije. Dakle, promjena dubine, dakle promjena gaza, promjena ove visine od rupe do razine vode, će mi ovisiti o derivaciji ovog volumena vode koja je ušla. Zato što ovdje imam ovisnost funkcije. Dakle, imam da mi je h proporcionalno sa v, pa mi onda i derivacija od h bi trebala biti proporcionalna sa derivacijom od v. Dakle, čisto sam uzeo derivaciju s lijeva i s desna. Zapravo sam derivirao ovaj desni tu dio i b mi je a puta rho puta h od t. Imam b od t i h od t. Pa kad uzmem derivaciju, ovo je derivacija umnoška, ide derivacija prvog puta drugi plus prvi puta derivacija drugog. Dobro. Derivacija prvog, to je derivacija od b. Vidite, b ovdje, to su konstante puta h od t. Dakle, imat ću derivacija od b će biti a puta rho puta
g i puta h crtica. Jer je ovo jedina, ovo su tu konstante. Konstante, ovo je tu jedina funkcija ovog uravnjenja. Dakle, zbog toga imamo ovaj prvi pribrojnik. Oprostite, zbog toga imamo ovaj drugi pribrojnik. Dakle, formula ide je derivacija prvog puta drugi. To je ovo tu. Vidite, ovo tu je derivacija prvog puta drugi. I plus prvi puta derivacija drugog. Dakle, prvo je b. Samo prepišem ovaj b. Ovo je tu točno b. Ovo je b crtica. A derivacija drugog, derivacija od t, kad deriviram po vremenu, t je derivirano i 1. Zbog toga ovdje nemam ništa. Dakle, imali smo ovo tu. E sad ćemo možda malo pojednostaviti. Naime, ako imate prodor vode, čisto sumnjam da vi znate točno koliko vam je ova površina, da možete baš izmjeriti. Dakle, mi ćemo uzeti da je ovo tu sve nekakva konstanta k, koju mi baš točno ne znamo. Ali lako ćemo je kasnije izračunati iz dinamike samog procesa. Dakle, ovo ću značiti sa konstantom k i vidite na dva mjesta mi se nalazi taj izraz. Dakle, zbog toga ću dobiti h crtica jednako je k puta h plus k puta h crtica puta t. Samo sam ovdje tri različita parametra zamijenio s jednim parametrom k, koja ajmo reći da će nam biti na neki način poznat nakon što ga može se na neki način odrediti, makar ga ne znamo unaprijed još. Dobro. I to je naša obična diferencijalna jednadžba prvog reda. Vidite, tu se nalazi nepoznata funkcija, to je h, nalazi se derivacija te nepoznate funkcije, h crtica, i nalaze se još nekakve veličine. Možemo sad malo se poigrati na drugi način, zapisati tu jednadžbu. Evo, ja sam ovdje zapisao na drugi način, tako da sam ovu h crtica prebacio na lijevu stranu. Dakle, uzeo sam ovako h crtica minus k puta h crtica puta t je jednako k puta h. I onda sam stavio h crtica kao zajednički faktor i pomnožio sa 1 minus k puta t je jednako k puta h. Samo sam malo preraspodijelio. I s tim sam došao ovdje gore na početak druge strane. I sad ću vam pokazati kako bi se to dalo riješiti. Dakle, ovo je naš model, koliko je on fizikalno opravdan. O tom naravno možemo razgovarati, vjerojatno nije najsavršeniji. Ali ajmo ga pokušati riješiti tako kakav je. Pa evo što ću ja napraviti. Ja ću recimo h sad staviti na lijevu stranu, h crtica i h, a sve ostalo ću staviti na desnu stranu. Tako da ću ovdje podijeliti sa cijelu jednadžbu ću podijeliti sa h, a pomnožit ću sa i podijelit ću također sa 1 minus k puta t. Onda će mi na lijevoj strani ostati h crtica od t. Dodao sam tu ovisnost o vremenu. Ona cijelo vrijeme postoji kroz h od t. Jednako je k kroz 1 minus k puta t. I dalje sljedeće ću integrirati obje strane. Ovu tu desnu stranu je jednostavno integrirati. A pokazat će se da ni ovu lijevu stranu nije preteško integrirati. Ajmo pogledati. Ajmo prvo integrirati ovu desnu stranu. K je nekakva konstanta. Što je bio integral ove tu desne strane? To ste jučer vježbali na seminarima. Imate tablice. K je konstanta, mogu vam ovdje malo pomoći. Dakle, integral od k, 1 minus k od t, dt ću dodati, dobro, dt sam zaboravio, dt, po vremenu integriram dt. Obzirom da je k konstanta, onda mogu k izlučiti s prijeda, pa imam dt kroz 1 minus k t.
koji je to tip, na što to možemo svesti, je li to u tablicama ili možda možemo uz pomoć tablica? Koja? Koji je to? LN, tako je, da, ovo možemo substitucijom, u principu to se dosta jednostavno riješi u substituciju, nakon par koraka dobijemo rezultat LN od 1 minus KT. Uvijek možete provjeriti rješenje integrala tako da derivirate. Pogledajte, ako derivirate ovaj tu izraz, što dobijete? Derivacija od LN-a je 1 kroz argument. I onda još složena je funkcija, pa treba množiti sa derivacijom ovog argumenta, dakle puta minus k. Jel'a? Ok, dakle fali mi ovdje u rješenju još minus. Ovako. Ustaje minus, je na kraju smo dobili podintegralnu funkciju. Dakle, ovdje na desnoj strani imamo, što rekao smo, minus ln od 1 minus kt. I plus još konstanta, ali zaboravite da dati konstantu. Pazite da ne zaboravite da dati konstantu. Greška. Dobro. Ovo ću maknuti za trenutak, da imam malo više mjesta. S druge strane, ova lijeva strana, koliko bi taj integral mogao biti? Ovo je nešto što čini mi se da sam spomenuo na prvom predavanju, ali možete vrlo jednostavno provjeriti da ovdje, ako uzmete ln od h od t, da je to rješenje. Pokušajte derivirati ovaj ovdje izraz na desnoj strani. Derivacija od... Pokušajte to derivirati. Derivacija kaže 1 kroz argument puta argument derivirano, h crtica od t. To je baš ovo tu što imate. Dakle, ovdje na lijevoj strani ću imati ln od h od t. Dobro, imam tu plus c na lijevoj strani, imam plus c na desnoj strani, pa onda sve te konstante mogu ovdje prebaciti na desnu stranu, pa mi to neka konstanta na desnoj strani, tako da dovoljna mi je jedna neodređena konstanta. Ne trebam ući dvije. Ovdje u sljedećem koraku mogu u ovoj jednadžbi što vidite sasvim lijevo dok ja brišem ovo desno. Ja želim h od t, to mi je nepoznato. To mi je funkcija koju želim dobiti. Do nje ću doći. Kako se mogu riješiti ovog ln-a? Inverznom funkcijom, a to je eksponencijalna funkcija. Tako, dakle, ako eksponencijalnu funkciju uvrstim ovo lijevo i ovo desno, dobit ću opet jednakost, ali s ove lijeve strane će mi biti baš h od t. A s desne strane ću imati e na minus ln 1 minus kt plus c. Ovo tu je zbroj potencija. Kako mogu zbroj potencija rastaviti? Puta, da. Dakle, puta e na c. Dobro, e na c je nekakva konstanta, jel da? Ako je c konstanta, onda je e na c opet konstanta. Pa ću, umjesto e na c ću pisati c u sljedećem koraku, čisto da ne vučem stalno neke nove konstante. Dakle, imat ću h od t. Stavit ću plavom bojom, evo za trenutak. To je kao neka nova konstanta, nije bitno, i tako je cijelo vrijeme neodređena. I ovaj... A kako mogu ovo tu e na minus ln, kako to mogu pojednostaviti?
Da, da, ako imamo negativnu potenciju, onda je to kao 1 kroz pozitivna potencija. Pa ću onda pisati 1 kroz e na ln od 1 minus kt, ovako u apsolutnoj vrijednosti. A jel mogu nekako ovo tu e na ln od ovog tu pojednostaviti? Kako? Nisam čuo. No, ne treba ništa tu racionalizirati. Nešto trivijalno, samo trebate znati matematiku. Koliko je e na ln od x? I koliko je ln od e na x? I zašto je to jednako x? Da, ali ima temeljnije jedno svojstvo, a to je svojstvo inverznih funkcija. Ako su dvije funkcije inverzne, pa kad u jednu uvrstite drugu, vraća vam se argument. A eksponencijalna i logaritamska su inverzne funkcije. To, dakle, to su temeljna svojstva koja su nam vrlo bitna, često nam je to vrlo bitno. To su trivijalne stvari, jel da? Dakle, imamo na kraju k od t, imamo tu neku konstantu, i imamo dolje 1 minus kt, ovako. Ovo ste vidjeli, ja mislim, puno puta, ali spominjali smo i matematici 1 da to vrijedi baš zbog svojstva inverznih funkcija. Samo treba, dobro, sad sam tu ja pa vam pomogu malo. Dobro, evo i sad smo uspjeli riješiti. Što smo napravili, molim vas još jednom pogledajte. Dakle, imali smo ovako zadano neku običnu diferencijalnu jednadžbu tu na početku. Onda smo nepoznatu funkciju prebacili na lijevu stranu, a sve poznato na desnu stranu. I onda smo na lijevoj strani integrirali i na desnoj strani integrirali. Ovo na lijevoj strani se baš moglo nekako lijepo integrirati uz pomoć ove ln-a, kao složena funkcija. A ovo na desnoj strani, zavisno od primjene, će se integrirati na različit način, zavisno od tog što vam tu točno piše desno, nekako uz pomoć ovih tehnika koje učite na seminaru. I na kraju smo došli do toga da imamo da naša funkcija h ovako mora izgledati. Dakle, ovo tu što piše. Ako je zadano k, onda se funkcija mijenja zavisno od ovog c. C je neodređena konstanta i može biti bilo kakav c. Dobro. Ovdje ćemo, prije nego što se još malo vratimo na samo to potonuće broda, ovdje ćemo rezimirati općenito. Dakle, općenito ako imamo ovakvu običnu diferencijalnu jednadžbu, tako smo imali malo prije, samo što umjesto y je pisalo h. Pisala je h crtica na jednoj strani, a na drugoj strani, pogledajte, smo imali... Pogledajte, ovo tu je moglo biti zapisano kao h crtica na jednoj strani, a na drugoj strani imali smo h i puta k kroz 1 minus kt. Dakle, imali smo na neki način ovu nepoznatu funkciju h i imali smo nekakvu funkciju od argumenta, u ovom slučaju t, u općenitom slučaju x. Ovdje čak nije moralo ni pisati baš sam h, moglo je biti nešto drugo. Pa bi podijelili s tim i na taj način sveli na lijevu stranu. H crtica kroz ovo plavo. Dobro. Kad god imamo ovakvu običnu diferencijalnu jednadžbu, takva obična diferencijalna jednadžba prvog reda naziva se jednadžba s odjeljivim varijablama. Zašto odjeljivim varijablama? Vidjeli smo, h smo mogli prebaciti na lijevu stranu, a sve što sadrži x nema h na desnu stranu. Dakle, možemo podijeliti jedno na jednu, drugo na drugu stranu. To je onda jednadžba, obična diferencijalna jednadžba s odjeljivim varijablama, koja se vrlo jednostavno uvijek rješava na ovaj način. Dakle, sve što sadrži y ide na jednu stranu, ono što sadrži x ide na drugu, integrira se i onda se na neki način odredi na lijevoj strani funkcija nepoznata, na drugoj strani se integrira ovaj g od x i dobijemo nekakvu poznatu funkciju.
Mi ćemo više ovakvih jednadžbi rješavati za dva tjedna kad se ponovo vidimo u utorak, umjesto kolegice ću biti ja tada, pa ćemo rješavati ovako tipskih jednadžbi nekoliko. I tako vam se mogu javiti na ispitu onda. Osim ovog tu općenitog rješenja, koje proizlazi iz ovog prebacivanja poznatih stvari, nepoznate funkcije na lijevu stranu, a poznatih stvari na desnu, možete otkriti još jedno rješenje. A to je, ako je slučajno nepoznata funkcija konstanta, ako je nepoznata funkcija konstanta, onda imate derivaciju jednako nula. Pa ovaj umnožak g od x puta h od y treba biti jednako nula. A x se mijenja, pa je baš nemoguće da je uvijek g od x jednako nula, inače je to nul funkcija. Jel? Tako da onda, ako je rezultat nula, jedan od faktora mora biti nula, ovaj g od x neće biti nula osim ako je g baš nul funkcija. Onda mora h od y biti nula, a y, rekli smo, je konstanta. Dakle, h od c mora biti nula. Dakle, ovdje krivo piše, onda h od c mora biti nula.